su majke ubijeni u Srebrenici. Žena u godinama. S dužnom poštovanjem. On se hvali da im oni pišu ta priopćenja. Zadnje priopćenje na Twitteru je moralna katastrofa. Dakle, i od ovog trenutka to je za mene samo još jedna politička organizacija, a nikako ne netko prema kojem bi trebao imati debelu rezervu, pijetet, ono, i oprez kad govorim. Pisali su da sam demokrat, ne, da sam fašist koji glumi demokrata. Prvo, to je minus inteligentno. Dakle, onaj koji je to pisao, taj copywriter iz SDA ili iz Mešihata, je rekao dobru stvar. Dakle, ja sam fašist koji to suspreže u sebi već 20 godina i ponašam se kao demokrat. To je sam ja fašist ili potencijalni masovni ubojica, to u ovoj fazi mog djelovanja nije utuživo, ja tako ne djelujem. Ja sam odlazio u Srebrenicu, borio sam se ovdje u Hrvatskoj za prava svih manjina, pa i bošnjačke, mada su njihova prava ovdje na visokoj razini, neusporedivo veće nego prava hrvatskog naroda, koji u BiH nije manjina nego konstitutivni narod. I onda ti napišu, dakle, da ja glumim demokrata, ali da sam fašist. Okej, recimo da sam fašist. Ja glumim demokrata, znači djeluje kao demokrat, moje mjere su demokratske, moje ponašanje je demokratsko, ali i kritično prema svim bitangama. I onima koji dopuštaju da ih bitange manipuliraju na ovakav način.